Ja samo govorim činjenica, nemam se razloga braniti. A koje je rješenje? Nemam se razloga braniti. Znači, sad ću sad reći da mi ovaj tjedan imamo dva slučaja afričke svinjske kuge, oba su potvrđena u utorak, oba su u starim Mikanovcima, od kojih se jedan dodatno, zbog niza razloga, epidemiološki i veterinarski istražuje. Što se tiče ocjene da se radi o političkim, dodatno politički motiviranim aktivnostima, ne moram je posebno obrazlagati, ona je prilično jasno vidljiva. Što se tiče aktivnosti koje su pojedini ljudi radili, također nema se razloga braniti, nikad ne bi tako što izgovorila da nisam naravno imala službeni uvid u dokumentaciju koja to dokazuje. Ja vas pitam koje je rješenje? Koje je rješenje, za što? Pa za cijelu situaciju, dakle oni najavljuju da će ići u svinjokolju i da li zauzimaju ceste? Dakle, dok vrijedi naredba da nema prometovanja svježim mesom u zonama ograničenja, koja je sukladna uredbi 687 iz 2020. godine Vijeća i parlamenta, nema trženja svježim mesom. Početala slati neke inspekcije? Da, mi činimo sve što je moguće da do takvog slobodnog trženja što prije dođe. Pri tome nam oni koji čine ilegalne radnje, nezakonite radnje i krše naredbe, čine veliku štetu svinjogojstvu, čine ogromnu štetu Hrvatskoj državi, cijeloj Slavoniji i Hrvatskoj državi.